Ne znam, još je to sve skupa nekako na brzinu ispalo, tako da nisam imao ni vremena ni razmišljati ni kako se osjeća, ni kakvi su dojmovi i tako dalje. Jer sigurno treba da prođe par dana da sjedne sve na svoje mjesto i možda će to sasvim drugačije izgledati za par dana. Jer u prvom planu je sad skoncentrirati se na ovu utakmicu koja prestoji preksutra, a o svemu ostalom možemo tijekom razgovora. Pa ne bih rekao baš da je dobro poznaje, ali poznaje koliko sam mogao tijekom ovih par utakmica koje sam gledao na TV i neki dan na ovome troku turniru. Što je nedostaje? A ne bi, prerano je takva pitanja postavljati, davati odgovore, jer još nisam napravio ni jedan trening s ekipom. Večeras imam prvi susret sa momčadom, sa čonci, sjećemo, pričat ćemo, napravit ćemo trening i možda poslije toga budem pametniji pa mogu nešto sutra konkretnije kazati. Ali ne bi sad ulazio u bilo kakve razgovore, polemike i odgovarati na takvu vrstu pitanja. Nešto ne bi želio, nego mislim da je preuranjeno. Pa nisam ništa sebi dao, nikakve imperative. Zašto? Pa što se mene tiče osobno. Sigurno da bi volio i napravit ću sve da to bude, ali... Takva izjava davati, zalijeta se poslije tek 24 sata. Prerano je. Pa sigurno da moment možda nije najidealniji, ali da je sve bilo idealno, da sigurno ne bi nije bio ovdje. Što se toga tiče, imali plan, sigurno da imam plan, ali kažem, kako sam govorio na prethodno pitanje, tako ne bi sad zaletavao se s izjavama. Inače, ja nisam tip koji će bubniti nešto pa ostati živ, uvijek sve na miru, promisliti i reći, sigurno da postoji, kažem da postoji, ali vidjet ću koliko ću toga napraviti ova dva dana, ova dva treninga u stvari. Pa gledajte, Zec je još uvijek igrač Šibenika, ja se ne bi upuštao bilo kakve diskusije oko toga, to su zaduženi za to ljudi iz uprave i oni imaju pravo o tome razgovarati i pričati. Slušajte, sigurno da je interesantan Zec, trenirao sam unuka dvije godine, zna sve njegove kvalitete i prema tome to je dobar igrač, odličan igrač. Pogotovo za pomoć.